Kakvo je vrijeme? How's the weather? Najčešće se pita How's the weather? Ili What's the weather like? Kakvo je vrijeme? How's the weather? What's the weather like? A odgovor se najčešće formuliše na sljedeće načine. It is plus adjective, odnosno it is plus pridjev, ili it is plus verb plus ing, odnosno it is plus glagol sa nastavkom ing. Dakle, how's the weather? Kakvo je vrijeme? Odgovori se formulišu na sljedeći način. It is plus adjective, odnosno it is plus pridjev. Dakle, ovo je slučaj sa pridjevima. It is sunny today. Danas je sunčano. Sunny, odnosno sunčano, je pridjev. It is foggy today. Danas je maglovito. It is hot. Vruće je. It was cold outside. Napolju je bilo hladno. Is, odnosno pomoćni glagol is, koji potiče od be, se može da upotrebljava u svim svojim oblicima. Odnosno is, was i tako dalje. It is cold and foggy outside. Napolju je hladno i maglovito. It was a rainy day. Dan je bio kišovit. Kada su glagoli u pitanju, onda slijedi formula. It is plus verb plus ing, odnosno it is u svim svojim oblicima, odnosno vremenima, plus glagol sa nastavkom ing. To ćemo vidjeti u sljedećim primjerima. It was raining outside. Padala je kiša na polju. Umjesto is koristimo was, a raining je glagol sa nastavkom ing i ovo je odgovor na pitanje how's the weather? Kakvo je vrijeme? Dakle, how's the weather? Kakvo je vrijeme? It's snowing right now. Snijeg pada upravo. Dakle, također, umjesto it is možemo koristiti skraćenicu it's. I how's the weather? Kakvo je vrijeme? You need an umbrella because it is raining. Treba ti kišobran jer pada kiša. Dakle, you need an umbrella because it is raining. Što se tiče pitanja vezana za vrijeme, najčešće se formulišu pomoću formule is plus it plus verb plus ing, odnosno is plus it plus glagol sa nastavkom ing, kao na primjer is it raining outside? Da li pada kiša na polju? Dakle, is it rain kao glavni glagol sa nastavkom ing raining outside? Da li pada kiša na polju? A odgovor bi glasio no, but it is cloudy. Ne, ali jeste oblačno. Ako niste sigurni kako da odgovorite na ovo pitanje, obratite pažnju na formulu koju smo upravo spomenuli kada su u pitanju odgovori sa glagolima.
Kada su u pitanju pridjevi, onda se odgovor formuliše pomoću formule is plus it plus adjective, odnosno is plus it plus pridjev. Kao na primjer, is it cold outside? Do I need a jacket? Da li je hladno na polju? Da li mi treba jakna? A odgovor bi glasio, yes, it is cold, you need a jacket. Jeste, hladno je, treba ti jakna. Dakle, is it cold outside? Do I need a jacket? Yes, it is cold, you need a jacket. Što se tiče vremenske prognoze, what's the weather forecast? Kakva je vremenska prognoza? The weather forecast is looking good. Vremenska prognoza izgleda dobro. Dakle, what's the weather forecast? The weather forecast is looking good. Izdvajamo sljedeći vokabular. Weather, vrijeme, sunny, sunčano, foggy, maglovito, hot, vruće, cold, hladno, rainy, kišovito, cloudy, oblačno, umbrella, kišobran, jacket, jakna, weather forecast, vremenska prognoza. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima i da pritisnete na crveno dugme subscribe kako biste nam pokazali vašu podršku, ali i dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Hvala vam!